Žitelji Kupre se sa ovih dana užurbano pripremaju za proslavu obilježavanja 26. obljetnice oslobođenja Kupresa. U utorak 3. studenog svečano će se otvoriti središnji spomen obilježje hrvatskog naroda za sve žrtve Drugog svjetskog i Domovinskog rata. Iza nas je u biti nešto na što su Kupršaci ponosni i evo dočekali smo da imamo jedno središnje obilježje, jer Kupršaci i svi oni koji su ginuli za Kupres i ovaj prostor su zaslužili da imamo jedno ovako lijep spomenik podignut u ime svih onih koji su dali svoje živote za ovu Kupršku visoravan. Ovo nije samo spomenik Kupršacima, on je simbol stradanja na Kupresu za sve one koji su dali svoj život. Ovaj impozantan spomenik je samo jedan od projekata koji su odrađeni na području općine Kupres u ovoj godini. Uskoro se ide u renovaciju školske sportske dvorane kao i završetak izgradnje gradske sportske dvorane. Evo ovih dana trebamo krenuti sa renoviranjem i obnovom školske dvorane ovdje naše Fra Miroslava Đaje od osnovne škole. Zatim tu imamo još projekat žbuke unutarnje za našu športsku dvoranu gradsku. Zatim smo evo pristupili dijelu uređenja okoliša naše isto športske dvorane. Normalno tu radimo i odvodnju, odnosno kanalizacijski sustav i hidransku mrežu kako bi znači sve to pripremili, jako Bog dadne, za proljeće, za asfaltiranje, tako da ćemo sa pristupnom cestom i okolišom i pristupnim, odnosno cestama koje vode oko dvorane kao požarni put, imat ćemo sređen taj okoliš. Osim značajnog napretka kad je u pitanju izgradnja sportske infrastrukture, u Kupresu su u zadnjih mjesec dana rekonstruirali javnu rasvjetu u 4 glavne općinske ulice. Šteta je što recimo ovaj prilog ne pravimo na večer da se vidi stvarno kako smo sa jednim svjetlom natrijevim riješili osvjetljenje našeg Kupresa, gdje smo zamijenili stare živine i svjetiljke koje su evo nosile puno topline, koristili puno energije. Evo sada smo stavili slabije žarulje od toga, ali smo dobili daleko ljepši efekat kad je u pitanju samo osvjetljenje našega grada. Ova godina je bila i godina kad se krenulo u poboljšanje cestovne infrastrukture na Kupreškoj visoravni. Ono što je u pripremi još, a to je asfaltiranje ovdje 3 ulice koje imamo u projektu za koji smo osigurali sredstva i potpisali ugovor sa izvođačem radova. Međutim, evo, izvođači malo kasnije, planirali smo još u sklopu te 3 ulice asfaltirati još 3 ulice, ali natječaj koji provode naše poduzeća za ceste županijsko je imao problema sa tenderom, tako da je ta procedura malo odgođena i nismo mogli to sve u kompletu riješiti, ali evo morat ćemo ići dio po dio, tako da ćemo završiti ove 3 ulice gradske. A ovaj drugi dio, znači ulice koja vodi prema izlazu grada 3. studenik, dio Vukovarske, i što je posebno bitno napomenuti, jednu ulicu, odnosno cestu koja vodi za naselje prema Kukavičkom jezeru, tako da ćemo i to sanirati. Puno toga se uradilo na Kupreškoj visoravni ovoj godini, ali ipak zbog korona pandemije puno toga je i prisiljno zaustavljeno. A poseban problem je punjenje općinskog proračuna. Mi za 9 mjeseci u odnosu na isti period prošle godine imamo negdje oko 100.000 manji prihod u proračunu od PDV-a, što je za nas ogroman iznos, to otprilike mjesečna tranša za plaće svih uposlenih i naših korisnika. Što će se desiti, sam Bog zna, ali mislim da ako se ovako nastavi da će doći sigurno u pitanje i naša zimska sezona. O zimskoj turističkoj sezoni na Kupreškoj visoravni i njenom možebitnom otkazivanju smo već ranije u našem programu govorili, a svi se ipak nadaju da do najgoreg scenarija neće doći. No u Kupresu, unatoč tome, vrijedno rade na brojnim projektima i idu dan po dan, a prvo na redu je proslava 26. obljetnice oslobođenja Kupresa.